Dobar dan, moje ime je Borka i prodajni sam savjetnik za nova Volkswagen vozila u Autozubaku na Kubiljačkoj cesti 101 u Sesvetskom Kraljevcu. Iz ponude bih vam danas izdvojio Volkswagen Tiguan 7.5 benzinskim motorom od 150 konja i automatskim 7-stupanjskim mjenjačem. Vozila već standardno dolaze sa LED osvjetljenjem s prijeda i straga. Također tu su nam i parkirni senzori naprijed i nazad. Na vozilu se nalaze aluminijski napaci sa Pirelli gumama dimenzija 235/55R18. Tu su nam također i uzdužni krovni nosači. Na vozilu su zatvorena stražnja bočna stakla kao i stražnje, što je dio dodatne opreme, kao i kamera za vožnju natrag. U protežnom prostoru se nalazi rezervni kotač smanjenih dimenzija sa alatom za montažu i demontažu. Dio dodatne opreme je i elektronski sklopiva kuka. Multifunkcionalni upravljač presvučenje kožom, kao i ručica 7-stupanjskog automatskog mjenjača. Tu su nam još i grijana prednja sjedala. Radio uređaj naziva Ready to Discover. Vozilo nema navigaciju, ali možete ju nadograditi kroz shop ili prebaciti putem App Connecta, znači sa vaših mobilnih uređaja bežično prebaciti na središnji, odnosno centralni ekran. Vozilo je opremljeno i virtualnim kokpitom Pro, ambientalnom rasvjetom, elektronski sklopiva i grijani retrovizori. Svi su prozori, naravno, elektronski podesivi. Za više informacija obratite se slobodno našim prodajnim savjetnicima na Kubiljačkoj cesti 101 u Sesvetskom Kraljevcu. Očekujemo vas!